Koliko vam se puta dogodilo da čitavu godinu štedite kako biste popili kavu u Dubrovnik, onda se prehladite i sav ušteđeni novac potrošite na liječničku participaciju. Liječnički troškovi su visoki, a vi ste posljednju povišicu dobili još kad su Saša, Tini, Keđo bili bend u usponu. Ne očajavajte, jer mi imamo rješenje za vas. Predstavljamo vam selfie stick za povrat novca od participacije. Povratko je autohtoni hrvatski proizvod koji će vam vratiti sav novac koji ste potrošili na participaciju. Bilo da se radi o računima za lijekove ili da plaćate troškove bolničkog liječenja, dovoljno je da uzmete povratka i napravite jedan selfie zajedno sa svojim računom. Aplikacija M-Allianz odmah će prepoznati vaš račun i vratiti vam puni iznos participacije izravno na vaš račun. Zvuči fantastično, zar ne? Prije sam za svoje selfije dobivala samo lajkove, a od kako se slikam sa svojim računima, osim lajkova dobijem i povrat participacije na svoj račun. To je jednostavno fantastično. Što čekate? Naručite svoje Allianz dopunsko osiguranje i za samo 45 kuna mjesečno isprobajte povrat participacije kakav još niste vidjeli. Ali to nije sve. Ukoliko Allianz dopunsko osiguranje aktivirate odmah, mi vam darujemo najnoviju M-Allianz aplikaciju potpuno besplatno. Zvuči nevjerojatno, zar ne? Povratko je definitivno najbolji selfie štab za povrat novca od participacije kojeg sam isprobala. Malen je, praktičan, a i račun od participacije na fotografijama uvijek izgleda nekoliko godina mlađe. Dosta vam je nepregledne hrpe kartica koje samo stvaraju gužvu u vašem novčaniku. Povratko je selfie štap iz 21. stoljeća i uz njega vam ne treba niti kartica za dopunsko osiguranje. Dovoljan je samo smartphone, selfie s vašim računom i novac od participacije sam će se vratiti na vaš račun. Isprobajte i vi Allianz dopunsko osiguranje i uvjerite se da ovo nije samo parodija zastarjelog formata oglašavanja, već stvarno odlična ponuda. Šalu na stranu. Osigurajte se na vrijeme uz Allianz One.